Ćao svima, ja sam Mugi, danas ću vam pokazati kako napraviti zamku na Minecraftu. Evo, sada će biti manja malo, dva bloka. Ovako će biti malo, neće mnogo velika. Jer bi onda klip zadužio mnogo. Evo, licka će biti, samo ovo da vidite. Sve što mi je potrebno je TNT, njega prvo obavezno po 2 staviti. Onda vam treba bilo šta, neke bloke, evo sam drvo uzeo. Onda ovako stavite to ovako, će vidite kako prvo da poređamo ovo. Sad još jedan blok nam treba na gore. Još jedan. Tu. I sad ovaj blokove možemo slobodno uništiti. Vidite, ovo samo popunimo. Stvari treba će nam stvari neće nam trebati. I sad pistone ovdje popunimo. Ali ovako moraju da stoje. Ako neki, sad ću vidjeti kako ovako nekako stavite, onda neće vam uspjeti dobiti zamka. Tu. I sad stavite, na primjer, nego stavite oko potisne ploča, ali stavite nešto primavljivo, neki čest prazan, da bi ljudi odmah tu trčali. Sad ću vidjeti zamku kako izgleda. Evo, idete ovako, vidite čest, onako, čest. I to je to, vidite, sam upravo ustao. I to je to, vidimo se u sljedećem klipu.